Poštovani gledatelji, dobrovečer. 18 je sati. Ja sam Anka Bilić-Keserović. Počinje Dnevnik. Razgovor Bajdena i Putina nije donio preokret u ukrajinskoj krizi. Zapad najavljuje drastične posljedice za Rusiju u slučaju napada. Rusija uzvraća, vaša histerija dosegnula je vrhunac. Sutra u Moskvu putuje njemački kancelar Olaf Scholz. Ostanite s nama i pogledajte što još donosimo u današnjem dnevniku. Od sutra počinje samo testiranje učenika osnovnih i srednjih škola. Preporuka je da ih roditelji kod kuće testiraju nedjeljom na večer ili u ponedjeljak ujutro. Sve detalje pojašnjava državni tajnik u Ministarstvu obrazovanja Tomislav Paljak. Konačno kreće zagrebački vatrogasci danas ponovno na ulici na uklanjanju opasnih pročelja i dimnjaka. Uvertira je to u obnovu Zagreba nakon pune dvije godine. U ožujku ćemo imati 130 zgrada u obnovi. Zagreb bi zbilja trebao postati veliko gradilište. Svakih 15 minuta u Hrvatskoj je zlostavljana jedna žena. Dio je to crne statistike kada je u pitanju nasilje u obitelji. Zagreb i Hrvatska po 10. put su se uključili u svjetsku kampanju Milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama. Hajduk slavi 111. rođendan, slavlje u Splitu, dodatno pojačano pobjedom protiv Slaven Belupa na Poljudu. Dobrovoljno samotestiranje učenika počinje sutra. Osnovna ideja ministarstva je da što više smanji broj izostanaka učenika zbog izolacije. Hrvatski zavod za javno zdravstvo objavio je video s detaljnim uputama. Testiranje nije obavezno, nema kontrola, pa se cijela mjera oslanja na povjerenje prema roditeljima. I kako to obično biva, ima i onih koji se bune, pa su roditelji nekih škola krenuli s peticijama. Jedni će test napraviti večer prije, drugi ujutro prije nastave, a treći nikako. Mama Ivana će svoje učenike testirati ovim testom. Dakle, to su klasični ovi testovi, odnosno pretpostavljam da su nešto kraći nego što su ovi u apotekama. Nismo još otvarali, odnosno nismo još gledali, a večeras ćemo to prvi put napraviti. Uz test dolaze upute za korištenje, a dostupan je video u kojem se prati postupak. Meni se čini više olakšanje, zato što sada će zapravo djeca koja su bolesna na taj način ostati doma, a zdrava djeca će ići u školu. I tim mislim da je već jedan dio olakšan. Ono što mislim da bi bilo dobro da se testiraju dva puta tjedno, jer je logika stvari da u par dana se može i razviti bolest, tako da recimo bilo bi to nekako preporučljivije. 2100 testova stiglo je u Zagrebačku 15. gimnaziju. Oni koji žele testirat će se idućih mjesec dana s jednim ciljem. Da roditelji mogu testirati i sami učenici da se testiraju doma prije početka tjedna, će nas spasiti od tih samoizolacija. Vjerujem da nećemo uspjeti se spasiti od pozitivnih učenika, da će tih takvih slučajeva biti i dalje, ali ćemo uspjeti imati što manje tih samoizolacija u toj priči. Neki su dosad bili primorani 6 puta biti u izolaciji zbog kontakta, a bez COVID-a. Učenici koji će redovito provoditi samotestiranje biti će izuzeti od samoizolacije ako budu bliski kontakti, bez obzira na to da li su se cijepili ili su preboljeli. Učenici koji neće sudjelovati u samotestiranju, ako se pojavi virus u njihovom razredu, morat će u izolaciju. Paralelno s provođenjem samotestiranja roditelji sa starijom djecom i na cijepljenju. Mislim da je red da ćemo se morati testirati. Ne vidim nikakav problem u tome. Mislim, nije ništa strašno. Možemo spriječiti onda. Imat ćemo manje online nastave, to je u redu. Djeca došla cijepiti čisto zbog svih problema koje imaju kao necijepljeni, izolacija i tako. Što mislite o testiranju u školama? Evo, kreće idući tjedan. Budu se testirati? Pa mislim da je u redu, da. Hoće. Morat ću se testirati. Mislim da iskreno to nije osobito potrebno. I da je sistem koji sada smo imali da je dobro funkcionirao. Kritike na provedbu mjera dolaze iz sindikata učitelja. Dovode u pitanje i razinu pouzdanosti ako se učenici testiraju jednom na tjedan. Treba zapravo zaštititi one koji su imunokompromitirani i stariji i to je trebalo zapravo ići u tom smjeru. Mjera je i zakašnjala i neučinkovita. Zašto se onda ne primjenjuje i na zaposlenike u školama koji se još uvijek moraju testirati najmanje 2 puta tjedno i to u institucijama? Testiranje dobrovoljno na izbor roditeljima. Oni koji svoje dijete neće testirati trebali bi potpisati izjavu. Ja znam tko je od roditelja
predao izjavu o netestiranju, znači to trenutno ne zna nitko, to je kod mene su te izjave i ja raspolažem s njima. Tako da s njima nećemo izlaziti u javnost ni pred drugim djecom, ni pred drugim nastavnicima, nego kada epidemiolozi dođu i kažu ko treba ići, tad će tu informaciju dobiti. Iako je testiranje dobrovoljno, pobune su već krenule. Pa roditelji iz nekoliko osnovnih škola u Velikoj Gorici potpisuju peticiju protiv ove mjere. Anja Perković, N1 Zagreb. A sve eventualne nedoumice pokušat ćemo saznati od državnog tajnika u Ministarstvu znanosti i obrazovanja Tomislava Paljaka. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Kreće to sutra konačno. Kakav odaziv roditelja očekujete? Očekujem dobar odaziv, onako kako smo i zamislili. A to je, što ste zamislili? A to je da će najveća većina roditelja prihvatiti ovu mjeru, jer ona je normalna, logična, prirodna i životna. Ako govorimo o želji i težnji da djeca budu što je moguće više na nastavi, da budu uživo, da budu licem u lice, pokazalo se da je to najbolji oblik nastave i da je ta uloga škole kao mjesta gdje djeca stječu znanja i učitelja kao onoga koji prenosi znanja nezamjenjiva, bez obzira na sve tehnologije, bez obzira na sve ono što nam uvjetno pruža moderno društvo. Dobro, je li se ipak s tom mjerom zakasnilo? Mi sad već imamo situaciju da se taj omikron koji je jako zarazan raširio među populacijom, ali se posebice raširio među školskom djecom. Točno, pa dobro, nismo mogli pretpostaviti da će to tako buknuti, da će ta omikron imati takve dosege. To je činjenica i činjenica jest da kad donosite takvu mjeru vidite da ona pretpostavlja nekakve logističke pretpostavke i nabavke i tako da to je vrijeme koje traje. Srećom, ako će ovi pokazatelji koji pokazuju da ona jenjava ići i tako dalje, međutim, to nas ne treba sprečavati u ovoj mjeri. Djece smo i prošli tjedan imali jako puno i zaraze i puno u samoizolacijama. Imate neke sad, mislim, osnovni je cilj naravno ove mjere da se upravo što više djece uživo bude u školi, jer i zdrava djeca zbog kontakata su u izolaciji, pa se to zna jako produljiti. Koliko je onda takvih slučajeva, pa onda i izolacija? U tijekom ovog tjedna smo imali 8-7 tisuća učenika zaraženih. Pretpostavka je, ne možete to što znati, jer ne može se tom brzinom puniti sustav u podacima samoizolacije, ali to vam uvijek negdje dva, tri puta najmanje još na taj broj je djece po različitim osnovama u samoizolaciji. I to su velike brojke, bez obzira što mi ukupno u sustavu imamo preko 450 tisuća učenika. Znači, dogodili se opet nešto što bi moglo uzburkati ili na neki drugi način potencirati epidemiju. Opet imamo mehanizme da to na taj način jednim dijelom i preveniramo, a drugim dijelom da zaista djeca koja su zdrava ne moraju biti doma na online-u, jer to doista nije potrebno. Dobro, sada da malo ipak približimo koliko će trajati ta mjera, odnosno koliko puta vi mislite ili koliko dugo misli se provoditi ovo testiranje da svaki tjedan prije početka, znači škole, se djeca samo testiraju? Dakle, u ovom prvom dijelu dobili su, po dva testa su dobili učenici, to im je dovoljno za ovaj idući tjedan, odnosno od sutra se počinju samo testirati, nakon toga su praznici i onda im je onaj drugi im je dovoljan za onaj tjedan iza praznika, tog drugog dijela zimskih praznika. Ako se u međuvremenu negdje u razredu pojavi, dobit će još dodatni test, dakle da odmah nakon što se pokazalo da je virus prisutan, se testiraju i da mogu potvrditi ili su pozitivni ili negativni, a da se nastavni proces ne prekida. Nakon toga dolazi ovaj drugi dio od još 2 milijuna testova koji će onda omogućiti još da dobe učenici po 3 testa doma. I time bi se zaokružio taj ciklus uz 4 tjedna konstantnog samotestiranja. Mi vjerujemo da ćemo tada već imati sliku koja će nam omogućiti da se nastavak samotestiranja provodi samo u slučaju proboja virusa i da prema tamo kraju godine više neće biti potrebno niti to samotestiranje.
Ova mjera da bi bila uspješna je da biste vi dobili što bolju statističku sliku i procjenu što dalje. Jako, bazira se zapravo na povjerenju koje imate prema roditeljima. Je li to baš onda i uspješna metoda? Kažem, vi ćete vjerojatno reći da su roditelji osvješteni, da neće biti varanja i podmetanja možda krivih rezultata. Da, mi u obrazovanju, pogotovo u pedagoškom radu i van pandemijskog vremena njegujemo odnos povjerenja prema roditelju. Jednostavno moramo. To je toliko međusobno povezano, dakle, taj dio koji je vezan na učenike, nastavnike, ravnatelje i roditelje, da bez povjerenja teško bismo uopće dolazili do bilo kakvih obrazovnih pa i pedagoških rezultata. Mogli smo mi raditi i drugačije načine kontrole tog samotestiranja koje bi bilo možda malo rigoroznije, nismo to htjeli napraviti. Idemo na povjerenje, idemo na bilješke, kao što smo to radili sa mjerenjem temperature. Mislim da ni roditeljima, ni nikome nije u interesu da bilo što lažira, da recimo pušta dijete koje je evidentno i provjerio ga da mu je pozitivno u školu, da na taj način riskira da cijeli razredni sustav ili da se druga djeca zaraze. Mislim da to neće biti, ako će biti izoliranih slučajeva, a bilo je ih prije, naravno ne vjerujem da će to biti pravilo. Isto tako neće biti nikakve stigmatizacije onih učenika koji se ne žele testirati. Mislim da važno je da imamo puno učenika, odnosno da oni budu u razredima i to ćemo ovim mjerama postići. Odaziv je dobar, imate 1-2% uvijek po školi onih koji to ne žele, ali to je sve ok i mislim da će to funkcionirati. Dobro, sada da se dotaknemo tog manjeg postotka prema vašoj procjeni, dakle roditelji koji ne žele testirati svoju djecu, ipak i njima je podijeljena jedan papir, dokument, izjava koju oni moraju potpisati da ne žele testirati. Pa ne moraju ni to. Ne moraju. Izazvala to neke jednostavno ne moraju komentare. Niti primiti papir, ne moraju niti uopće se odazvati. Ravnatelji su to vrlo, pa vidjeli ste i iz priloga, vrlo različito, ali vrlo vješto na različite načine podijelili onima koji žele. Ne, koji žele sudjelovati u redovitom samotestiranju. Oni koji ne žele ne moraju čak niti potpisati papir da ne žele. A zašto ste onda dijelili to? Pa da bismo mi mogli imati evidenciju, kao što imamo ove koje ide, da imamo neku povratnu informaciju, da znamo točno u kojoj školi, u kojem razredu ne žele, da ne bismo imali onda problema u slučaju upravo proboja virusa, da znamo onda koji su učenici ti koji idu ipak onda u samoizolaciju. Dobro, moguće je pogotovo u ovim starijim srednjoškolskim uzrastima da postoje djeca, mladi koji se ne žele cijepiti iako to recimo njihovi roditelji žele. Ima li nekakva onda uputa kako se postupa u tom slučaju? Jasno je, mislim ako su stariji od 18 godina onda tu odluku donose samostalno za sebe, a ako nisu, onda tu odluku donose roditelji. I uputa je da kod mlađe djece, ali i kompletno kod djece da se ono provodi, to samo testiranje, takav je i video, uz prisustvo roditelja, uz neku kontrolu roditelja i to mislim da može biti sasvim dobro, ok, jedanput tjedno je to i mislim da će biti u redu. Vidjeli smo i u ovom prilogu postoje već lagano bune. Neki roditelji potpisuju peticije, iako cijelo vrijeme se tu naglašava da je sve na dobrovoljnoj bazi. Da. Mislite li da će biti možda nekih pobuna, organizacija? Biće. Mi smo pratili jako dugo onaj slučaj u Krapinskim Toplicama da. Zbog nošenja maski. Da. Očekujete li, što u tom slučaju da. Rade ravnatelji? Imaju oni jasne upute? Ravnatelji znaju koji su protokoli. Oni jednostavno, ako dođe do nekakvog prosvjeda ili nekakvog nenajavljenog okupljanja, oni zovu policiju, u tom slučaju ili komunalno redarstvo civilne zaštite. Meni nije jasno zašto potpisivati i biti protiv nečega što ne moraš. To uopće ne mogu uz najbolju vjeru u logiku shvatiti, osim da stalno je netko vjerojatno iz nekih svojih pobuda ima potrebu protestirati, stalno biti negdje nešto na nečemu protiv. Ovo je zaista dobrovoljno i nema potrebe ni za peticijama, ni za prosvjedima, ni sa čim, niti djeca koja će zbog toga što se ne testiraju i završe u samoizolaciji biti na bilo koji način udaljena ili na bilo
koji način segregirana u tom smislu. Vidjet ćemo kako će to sutra funkcionirati i u ostalom za ta 4 tjedna kakvi će biti konačni rezultati, jesu li urodili plodom. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Hvala vama. Peti val pandemije smiruje se. U odnosu na tjedan dana ranije bilježi se pad novih slučajeva. U posljednja 24 sata tako je zabilježeno 2730 slučajeva zaraze. Brzim antigenskim testiranjem potvrđena su još 883 slučaja. Na bolničkom liječenju su 2115 pacijenata, od toga na respiratoru 158 osoba. I dalje je visoka brojka preminulih. U posljednja 24 sata umrlo je još 49 ljudi. Nakon što su petak predstavljene smjernice nove strategije za cijepljenje, ponovno se oglasio Hrvatski zavod za javno zdravstvo. U priopćenju naglasak je stavljen na mobilne timove koji će osobito biti važni u manje naseljenim mjestima i sredinama u kojoj je dostupnost zdravstvenih usluga manja nego u gradovima. Mobilne timove osnivaće Hrvatski zavod za javno zdravstvo, županijski zavodi te domovi zdravlja. Usto će se osigurati dodatna dostupnost za invalide i teško pokretne osobe povećanjem drive-in mjesta za cijepljenje, a za imunokompromitirane i kronične bolesnike cijepljenje će se omogućiti u bolnicama koje inače posjećuju. Kako je u priopćenju naglasio ravnatelj zavoda Krunoslav Capak, od 5 hospitaliziranih pacijenata s ozbiljnim problemima zbog zaraze COVID-om, samo je jedan u potpunosti ili djelomično primio cjepivo. Također, od 5 preminulih, 4 njih nije cijepljeno. To najbolje govori o odnosu cjepiva i smrti, zaključuje Capak. Napetosti oko Ukrajine su na vrhuncu. Nakon ozbiljnih upozorenja o ruskoj invaziji i jučerašnjeg razgovora Joea Bidena i Vladimira Putina, koji nije donio nikakve pomake. U međuvremenu Rusi i dalje gomilaju vojsku, a u Moskvu sutra putuje njemački kancelar Olaf Scholz, koji će nakon Rusije otići i u Kijev. Istodobno Ukrajina optužuje Njemačku za licemjerje jer im ne želi poslati oružje. Svakodnevni život u glavnom gradu Ukrajine podsjeća na ratni Zagreb između vojnih operacija. Ničim ne odražava ratnu prijetnju dojučerašnje braće s istoka. Ja ne mislim da će biti rata. Ratovi su samo u medijima. Mislim da je eskalacija donekle dobra za Bajdena jer mu donosi koristi kod kuće. Ne vjerujem da će biti rata. Mislim da je to samo plašenje kako bi ljudi živjeli u strahu. Ne trebamo se bojati, trebamo ostati budni, a strah je naš neprijatelj. Nitko ne može biti 100% siguran hoće li biti rata. Mislim da to ne zna ni ukrajinski predsjednik. Najveće uzbuđenje u stranim veleposlanstvima u Kijevu. Diplomatski egzodus uglavnom je prema Lavovu na zapadu zemlje. Ukrajinci su se odavna naviknuli na rat na istoku zemlje. Od 2014. poginulo je više od 14.000 ljudi. Julija iz Odese poslovna je žena, ali i volonterka koja je s drvenim kalašnikovom sudjeluje na vježbi teritorijalne zaštite. Ja sam vrlo miroljubiva osoba, moji hobiji su pletenje i kuhanje, ali razumijem da ćemo možda morati stati ispred vrlo dobro pripremljenih ljudi. A što god da se dogodilo, kako bismo im se oduprli, moramo se barem malo pripremiti. Ukrajinski premijer upozorava, panika i podjela u vlastitim redovima sad su najveći neprijatelj. Ovakvo jedinstvo najistaknutijih svjetskih demokracija nije zapamćeno desetljećima. Naš neprijatelj to vidi i pokušava zaljuljati brod iznutra, prestrašiti nas, podijeliti nas. Svakim danom smo jači u obrani, politici i ekonomiji. Jedino što u ovom trenutku trebamo je ne popustiti pred hibridnim provokacijama i dezinformacijama naših neprijatelja. Subota je bila dan maratonske bilateralne telefonijade svjetskih moćnika. Biden, Macron, Scholz bili su na vrućem telefonu s Putinom, ali i međusobno. Neuobičajeno oštar njemački kancelar. Nužno jasno reći da bi vojna agresija protiv Ukrajine, koja bi prijetila njenom teritorijalnom integritetu i suverenitetu, dovela do snažne reakcije koju smo pažljivo pripremili s našim partnerima u Europi i NATO-u, a koja može trenutačno stupiti na snagu. Razgovor Bajdena i Putina očito Ruse ostavlja nezadovoljnima. Bajden ne odstupa od odbijenica koje su Kremlju već poslane iz NATO-a. Eskalacija teme o invaziji je koordinirana i histerija je dosegnula svoj vrhunac. Ruski predsjednik reagirao je da će ruska strana nedvojbeno uzeti u obzir zabrinutosti koje je iznio Biden, ali, nažalost, a to je i naglašeno, te zabrinutosti ne dotiču se središnjih ključnih pitanja ruskih inicijativa. Američki državni tajnik u polusatnom razgovoru s kolegom Lavrovim podcrtava ko je taj koji u ovom trenutku zapravo kreira zapaljivu situaciju.
Jasno sam rekao, kao i predsjednik Biden u razgovoru s predsjednikom Putinom, da diplomatski put prema rješenju krize koja je izazvana neisprovociranim gomilanjem ruskih trupa oko Ukrajine i dalje ostaje otvoren. Način na koji Moskva može pokazati da je spremna ići tim putem je jednostavan. Trebala bi deeskalirati umjesto što eskalira, a isto tako bi trebala ne samo govoriti o diplomatskom rješenju, već stvarno raditi na njemu. Mnogo se govori o zapadnim medijima koji navodno huškaju na rat, no ruski državni mediji svakodnevno Rusima nude argumente koji opravdavaju invaziju. Jedan od scenarija u subotu iznosi Moskovska pravda, a prema njemu bi ruski parlament već tijekom sljedećeg tjedna mogao preporučiti aneksiju Donjecka i Luhanska, što bi nakon nekog pogodnog incidenta otvorilo put za otvoreni ulazak regularnih ruskih snaga i ponavljanje krimskog recepta. Ivan Hrstić, N1. Ministarstvo vanjskih i europskih poslova još je jučer dalo uputu hrvatskim građanima koji su u Ukrajini da napuste zemlju ako im to okolnosti dopuštaju. Ministar Gordan Grlić Radman rekao kako je riječ o 114 osoba, ali da nema pouzdanu informaciju je li netko od tih ljudi doista je odlučio napustiti Ukrajinu. Dotaknuo se i pitanja slanja hrvatskih vojnika na istočne granice Unije, što je izazvalo nedavne velike prijepore s predsjednikom države koji se tome protivi. Mi smo u kontaktu s našim partnerima, naše veleposlanstvo u Kijevu normalno funkcionira, svi naši građani koji su se nalaze u Ukrajini su dakle informirani i pozvani, neka se jave po veleposlanstvu, imaju naše brojeve. Zbog te pogoršane situacije isto u Ukrajini, mi smo im savjetovali isto tako da privremeno napuste Ukrajinu, naravno prema svojim mogućnostima, i da nam naravno jave. Mi znamo koji je broj hrvatskih državljana u Ukrajini, dakle pratimo, i nama je u interesu da svaki naš državljanin naravno bude na sigurnom. S njima smo u kontaktu uglavnom. Hrvatskim vojnicima predsjednik Milanović, kao vrhovni zapovjednik, je rekao da neće hrvatski vojnik krenuti u taj potencijalni rat. Čujte, to je sad izjava predsjednika Milanovića. Vi znate da smo mi članica NATO saveza, članica Europske unije. Znači, mi smo obvezni naše dogovore i kada je u pitanju politika obrane, jer NATO savez je političko-vojni savez prije svega, da ćemo usklađivati sa našim partnerima unutar saveza. U Splitu je od petka usidren američki nuklearni nosač aviona s 5000 članova posade, i to nakon velike vojne vježbe koja se do 4. veljače održavala u Jadranskom moru, a u kojoj su sudjelovali i pripadnici hrvatske vojske. Vježba je trebala pokazati snagu i zajedništvo SAD-a i NATO-a u svjetlu krize u Ukrajini. Sutra će nosač aviona posjetiti premijer Andrej Plenković te ministar obrane Mario Banožić. Američka grdosija u Splitu dio je rutinske posjete dogovorene i prije drame koja se intenzivno posljednjih dana odvija oko Ukrajine, no svjetska tema broj 1 sigurno se neće izbjeći u razgovorima s američkim partnerima. Dugo očekivana obnova u Zagrebu trebala bi konačno započeti u ožujku, kada je na redu prvih desetaka objekata koja čeka konstrukcijska obnova. Paralelno s njom odvijat će se i ona nekonstrukcijska, gdje će se sanirati krovovi i drugi manji radovi. Punom parom ovih dana rade i zagrebački vatrogasci, koji sa zgrada uklanjaju sve ono što bi moglo predstavljati opasnost za prolaznike. Za zagrebačke vatrogasce još jedna radna nedjelja. Uklanjaju sve opasnosti koje vrebaju iz pročelja zgrada. Sve pod budnim okom šefa i dogradonačelnika. To sad koliko možemo ćemo napraviti. Sunčana nedjelja izvukla je na ulice i brojne Zagrepčane. Dok šeću gradom, nisu potpuno bezbrižni, jer im iznad glava prijeti opasnost. Pa je, evo i gura mi klinca u kolicima i nije ti sve jednostavno, gledaš gore, ali evo, nadam se da će napokon doći na bolje vrijeme. Mislim, grozno da je ušlo u zaborav. Ono, mi šećem svaki dan tu sa malom, a uopće se ne sjetim da bi mogla cigla pas na glavu. Ne? Upravo zato vatrogasci su ponovno u obilasku. Ovaj puta ulicu po ulicu, provjeravamo još jednom da se nešto nije pomaknulo, nešto se nije dogodilo. Pomažemo nekako koliko možemo, uklonimo ono što smatramo da je zaista opasno za ljudski život, pogotovo u ovom centru grada Zagreba. Na terenu su bili od 6 sati, obišli su desetak lokacija oko Britanskog trga. U odnosu na prve mjesece nakon potresa, broj njihovih intervencija se smanjio, ali zabrinuti građani i dalje zovu i prijavljuju kritične lokacije. Ako će biti zaista nešto što mi pretpostavimo da je izuzetno opasno, mi ćemo ili preko komunalnog redarstva
treba razgovarati sa vlasnicima, preporučiti da se ta, da se ta ruta osigura ukoliko je to naravno moguće. Posao koji vatrogasci obavljaju zamjenik zagrebačkog gradonačelnika naziva uvodom u obnovu. Ona prava započinje u ožujku. Na redu je 50-ak zgrada koje čeka nekonstrukcijska obnova. To su obnove onih takozvanih zelenih zgrada gdje će se popravljati na sličan način kao i ovdje, dakle opasni dijelovi pročelja, zabata, dimnjaka, krovišta i tako dalje. A isto tako, dakle 50-ak zgrada je u planu za ožujak, isto tako i 10-ak konstrukcijskih, takozvanih konstrukcijskih obnova. Dakle, to su one žute i crvene, ozbiljno oštećene zgrade kojima će se sanirati konstrukcija. Dakle, to su ozbiljniji zahvati. Stanari 70-ak zgrada obnovu su uzeli u svoje ruke. Kad se sve to zbroji, kaže Korlajet, dobivamo ukupno 100-tinjak zgrada na kojima će se obaviti različiti radovi, a i Zagreb konačno postaje gradilište. Izvođača radova, dodaje, ima dovoljno. Biće i dovoljno i prema podacima iz fonda javne nabave koje su sada skraćene, budući da se program mjera promijenio i pravilnik o jednostavnoj javnoj nabavi se promijenio, skraćeni su i rokovi, s druge strane povećani iznosi za ugovaranje radova, prema tome bit će to sve skupa puno brže i puno efikasnije. Partneri iz SDP-a hvale gradsku vlast, za koju kažu da radi sve što može. Podsjećaju da je gradnja zamjenskih obiteljskih kuća u Zagrebu nešto složenija od one na Banovini. Sad postoji ta najava da će se krenuti i sa rušenjem, odnosno izgradnjom zamjenskih kuća, no one se ne mogu na isti način realizirati i izgraditi kao što se to radi na Baniji, gdje se može ići sa nekakvim tipskim kućama kao što su i tamo predviđene. Ovdje je situacija malo kompleksnija i naravno da je svima fokus centar grada, jer je i zaštićena baština, no svakako se treba pobrinuti za svakog stanovnika koji je stradao u potresu. Unatoč optimizmu, situacija ni u Zagrebu ni na Banovini nije bajna. Godinu, odnosno dvije nakon razornih potresa, na oba se područja najavljuje ili je započela gradnja tek pokoje kuće. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Kada je nasilje prema ženama u pitanju, statistika je unatoč promjeni zakonskih okvira i dalje poražavajuća. Lani je ubijeno 14 žena. Najveći broj njih stradao je od ruke partnera ili druge bliske osobe. Zagreb i Hrvatska 10. put su se uključili u svjetsku kampanju Milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama. Pretučeni beba i majka, lani ubijena žena. Pijani otac metalnom šipkom tukao ženu i bebi staroj 19 dana razbio glavu. Ovo je performans, ali spominjani slučajevi su stvarni i dio crne hrvatske i svjetske statistike kada je u pitanju nasilje nad ženama i djevojčicama. U ulici Hrvatskoj svakih je 15 minuta jedna žena zlostavljana. A čak je 17,5% građanki pretrpjelo silovanje ili pokušaj silovanja. Da je stanje u zemlji poražavajuće i jasno je iz statistike. Prošle je godine za gotovo 8% poraslo nasilje u obitelji u odnosu na 2020. A većoj brojci zasigurno je pridonijela i pandemija, dok je sve većoj prijavi nasilja doprinijela senzibilizacija javnosti i podrška koju ženama pružaju brojne udruge. Većinom zovu žene iz Zagreba i okolice Zagreba, a to vam govori da u manjim sredinama i sredinama koje su odmaknute od centra države, zapravo žene nemaju spoznaju da bi njima ni itko mogao pomoći. U posljednje vrijeme svjedočimo nasilju iz mržnje, odnosno femicidu. U 2021. ubijeno je 14 žena, od čega su njih 11 učinili njihovi partneri ili druge bliske osobe. U prvih 40 dana ove 22. godine već imamo 3 ubojstva. Rijeka, Pula i sada Korčula, da smo imali i pokušaje ubojstva i prijetnje oružjem, prijetnje pištoljem, da smo imali 3 zatočene žene. Ono što se posebno naglašava jest institucionalno nasilje, pa pravobraniteljica već godinama upozorava na pravosuđe koje na zatvorske kazne osuđuje ispod 10% zlostavljača. Svi ostali su osuđeni blagim novčanim i uvjetnim zatvorskim kaznama. Problem nije u zakonima, već u njihovoj provedbi. Ako samo kažem činjenicu da Hrvatska ima zakon o ravnopravnosti spolova, ali i nacionalnu politiku, a za to je odgovorna ova vlada. Iz vlade tvrde, zakonski okvir dodatno smo poboljšali.
uvode se obiteljski odjeli na općinskim sudovima u sjedištima županijskih sudova, širimo mrežu podrške žrtvama nasilja, tako da je niz aktivnosti prije svega u ovom dijelu kaznenog zakona, kaznenog procesnog zakona, a isto tako ono što je važno, to je podrška žrtvama nasilja. Čini se i dalje nedovoljno. Definitivno je sudstvo svakako slaba karika i državno odvjetništvo koje progledava kroz oči, kroz prste, neće ovoga podizati čak optužnice. Iz godine u godinu smanjuje se broj prekršajnih djela nasilja u obitelji, no ipak u porastu su kaznena djela nasilja. Rekli bismo da tome doprinosi izmjene samog kaznenog zakona, edukacija i policije vezano uz rodno uvjetovano nasilje, ali rekla bih da dolazi do određene brutalizacije rodno uvjetovanog nasilja. No kako bi se postigle značajnije promjene, o tematici rodno uvjetovanog nasilja i nasilja u obitelji trebalo bi se progovarati svih 365 dana u godini kao društveno i javnom problemu. Prosvjednici koji se protive vladinim pandemijskim ograničenjima zauzeli su najprometniji granični prijelaz u Sjevernoj Americi Ambassador Bridge i već šesti dan sprečavaju međunarodnu trgovinu, iako je Vrhovni sud Ontarija donio sudsku presudu o prekidu prosvjeda. Još nema znakova kada će se promet nastaviti. Kanadska policija počela je privoditi prosvjednike u blizini važnog mosta između SAD-a i Kanade kako bi prekinula jedan od glavnih prosvjeda protiv obveznog cijepljenja i epidemioloških mjera. Od ponedjeljka prosvjednici u kamionima, automobilima i kombijima blokiraju promet u oba smjera zagušujući opskrbni lanac za proizvođače automobila u Detroitu. Prosvjedi Konvoj slobode koji su u glavnom gradu Otavi počeli kanadski vozači kamiona koji se protive obaveznom cijepljenju ili karanteni za prekogranične vozače ušli su u svoj 17. dan. Velik broj prosvjednika ignorirao je izvanredno stanje koje je u petak proglasila pokrajinska vlada Ontarija te se okupio ispred zgrade kanadskog parlamenta uzvikujući slogane i blokirajući promet. Nekoliko stotina vozila, čiji su vozači u konvojima sudjelovali u prosvjedu protiv COVID putovnica, napustilo je Parišku regiju i krenulo prema Briselu, gdje sutra planiraju prosvjedovati unatoč zabrani belgijskih vlasti. Prosvjednici protiv COVID propusnica, ali i protiv predsjednika Emmanuela Macrona, jučer nisu uspjeli blokirati francuski glavni grad kako su prvobitno htjeli. Policija je uhitila 97 osoba, kaznila njih 513. Posebno je intervenirala u noći na nedjelju u četvrti Šanzalize i Bulinskoj šumi nastojeći rastjerati i posljednje prosvjednike. Reći ćemo Europi da nam se pridruži kako bismo mijenjali stvari jer ljudima je potrebno da se njihov glas čuje, da znaju da smo ovdje. Danas imamo dojam da nas se gleda s visine, da nam se nameću stvari, da nas se prisiljava. Prisiljeni smo cijepiti se kako bismo zadržali svoja radna mjesta, a mi to ne želimo. Ne želimo ovo ugnjetavanje, želimo biti slobodni ljudi. Frank-Walter Steinmeier ponovno je izabran za njemačkog predsjednika. Za njega je u prvom krugu glasala većina članova takozvane savezne konvencije koju čine zastupnici u nacionalnom parlamentu i predstavnici saveznih pokrajina. Dužnost predsjednika obavljat će tako i sljedećih 5 godina. Obećao je da će se i u drugom mandatu posvetiti ublažavanju posljedica pandemije koronavirusa. Kroz 10 dana konačno bi za građane trebala biti otvorena Sljemenska žičara. Projekt koji je naslijeđen ovoj gradskoj vlasti ostavio Milan Bandić, načekao se da dobije se dozvole, a zbog dodatnog smanjenja buke grad će uložiti još gotovo 2 milijuna kuna. Ipak i dalje ostaje pitanje koliko će za građane koštati karta za vožnju u najskupljoj žičari u ovom dijelu Europe. I dok se na konačnu cijenu još čeka, koalicijski partner ima svoj prijedlog, ali i viđanje Medvednice s dodatnim sadržajem za sportaše i izletnike. Cijena je 90% formirana, još radimo neka zadnja cizeliranja, imat ćemo nekoliko rangova cijena, da tako kažem, imat ćemo cijenu za jedan smjer, imat ćemo cijenu povratne karte, imat ćemo popust za naše sugrađane koji imaju takozvani pokaz, imat ćemo neke obiteljske cijene, ali prije svega prvih mjesec dana ćemo imati promo cijenu. Tako da evo, taj cjenik će biti obznanjen sa početkom rada, dan prije početka rada žičare, tako da nemojte me još pitati detalje. Cijena karte mora biti pristupačna
svim skupinama građana grada Zagreba kako bi žičara mogla iskoristiti svoj maksimalni kapacitet. Ono, analizirajući sa kolegicom zastupnicom Dinom Vasić i kolegom Petekom, neki naš izvorni prijedlog je da cijena karte povratne za četveročlanu obitelj ne smije biti veća od 100 kuna. Želimo vidjeti žičaru kao javno, ekološko prijevozno sredstvo koje će biti dostupno svima kako bi svi mogli ili prije podne ili čak poslije podne, poslije posla skoknuti na nekoliko sati, kao što sam rekao, u naš zeleni produženi dnevni boravak na Medvednicu. Stoga je potrebno u parku prirode i u dogovoru s njima napraviti više projekata. A mogućnosti su ogromne i ne moramo izmišljati toplu vodu, možemo pogledati što su napravili Slovenci sa svojim izletištima, sa svojim skijalištima, koja više nisu skijališta, nego su doslovno sa prekrasnom ponudom primamljiva i u proljeće, ljeto i jesen. Dakle, tražimo sadržaje koji će biti dostupni, koji će biti interesantni tijekom cijele godine. Hajduk danas slavi svoj 111. rođendan, što ga čini jednim od najstarijih klubova u ovom dijelu Europe. Današnje slavlje dodatno je obogaćeno pobjedom protiv Slaven Belupa u utakmici u kojoj klub nastavlja lov za Dinamom i toliko sanjani naslov prvaka koji Hajdukovci čekaju već 17 godina. Kroz bogatu povijest Hajduk je dao velik broj vrhunskih igrača i reprezentativaca. Bili su u Jugoslaviji najtrofejniji hrvatski klub s po 9 osvojenih naslova u prvenstvu i kupu Jugoslavije, a u Hrvatskoj Hajduk ima po 6 naslova u prvenstvu i kupu. Hajduk ima i najstariju organiziranu navijačku skupinu u ovom dijelu Europe. Iza nas je sunčana nedjelja, no stižu promjene. U nastavku tjedna kratkotrajne oborine, ali ponovno i toplije. Detaljnu vremensku prognozu donosi Bojan Lipovčak. Danas je bilo obilje sunca, a na Jadranu je puhala slaba do umjerena anticiklonalna bura. Međutim, tlak pada i anticiklona se sa Europe premješta prema istoku. Ciklona sa središtem južno od Islanda, a sjeverno od Velike Britanije i s njom povezani frontalni sustav premješta se prema jugu, prema Dženovskom zaljevu. Očekujemo u utorak razvoj Dženovske ciklone, a na Jadranu i u našim krajevima jugo i kišu. Nad naše krajeve visinski jugozapadni vjetar donosi topao i vlažan zrak sa Sredozemnog mora. Sutra će vrijeme biti promjenljivo, to pretežno oblačno, a na Jadranu će povremeno padati kiša. Na oblaka i kiša će se tijekom dana s juga proširiti na veći dio unutrašnjosti, tako da je popodne moguća mjestimice kiša i unutrašnjosti. Puhat će jugo i jugozapadnjak, u Ugorju i na Jadranu s jakim udarima. Najniža jutarnja temperatura od -4 do 0, a na Jadranu između 4 i 9. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 9 do 14, a u gorju oko 4. Obilne oborine prognoziramo u unutrašnjosti u utorak. Od srijede postupno smirivanje vremena uz promjenjivu na oblaku i mogućnost jutarnje magle. Novo zahlađenje s oborinom krajem tjedna. Na Jadranu jugo u jačanju, a obilne oborine na Kvarneru prognoziramo utorak. Sredina tjedna oborine će se preseliti uglavnom na južni Jadran, dok će na sjevernom i srednjem biti sunčanih razdoblja. Temperatura zraka na Jadranu od 6 do 14. Ukratko, sutra promjena vremena koja će obilježiti i prvi dio tjedna. I bilo je ovo sve u Dnevniku, kao i uvijek sve najnovije informacije možete pronaći na našem web portalu, mobilnoj aplikaciji i društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.